Jedno ljeto, moja mlađa sestra i ja trebali smo provesti ljeto kod bake i djeda. Naša je mama našla novi posao i nije imala vremena brinuti se za nas kroz školske praznike. Navodno je već prije mjesec dana sve dogovorila sa njima, bez da mi išta znamo. U petak ujutro odvela nas je na bus sa kojim smo se vozili 10 sati do malog sela u kojem su živjeli. Zadnji put kad sam ih vidio, bilo mi je tek 3 godine, a moja sestra još je uvijek bila beba. Stigli smo ispred kuće i pokucali. Čim su se vrata otvorila, moja je sestra potrčala baki u zagrljaj. Pozdravili smo se i onda sjeli za stol gdje smo dobili mlijeko i fine bakine kolače. Nakon par sati i moj je djed stigao doma, ali on je bio malo čudan, kao da je zaboravio kako izgledam. Nakon toliko godina ne mogu mu ni zamjeriti. U 9 sati trebali smo ići u krevet i tu je noć sve počelo. Oko 2 sata ujutro čuo sam neke čudne zvukove u hodniku. Zvučalo je kao da pas grebe vrata. Preplašio sam se i odlučio provjeriti u hodnik. Na drugoj je strani hodnika stajala moja baka koja je grebala vrata već krvavim noktima. Sljedeći dan moja je sestra trebala pomoći u kuhinji, dok je mene djed zamolio da malo počistim staru garažu pored kuće. Moj je djed uvijek odlazio na vlak u 5 ujutro i vratio bi se tek navečer. Pitao sam gdje ide, ali nekako nisam uspio dobiti točni odgovor do sad. Stajao sam ispred garaže i skoro povratio zbog smrada koji je dolazio iznutra. Otvorio sam vrata samo da bi vidio pola garaže puno sa pelenama za odrasle. Htio sam otići baki i pitati ju da li zna šta se događa i zašto se ne riješe tih pelena na neki drugi način. Ušao sam u kuhinju i moja baka nije bila tamo, ali moja je sestra bila zatvorena u pećnici. Otvorio sam pećnicu i moja je sestra sva uplakana i uspaničena odmah skočila u moje ruke. Otišao sam do bake i počeo vikati na nju. Nije mi bilo jasno kako se tako nešto može dogoditi. Sve što je ona imala za reći bilo je: pa ništa se nije dogodilo, zar ne? Samo sam je zamolila da počisti pećnicu iznutra. Taj smo dan odlučili nazvati mamu i zamoliti je da dođe po nas. Rekli smo joj sve što se dogodilo i nije mogla vjerovati da se tako nešto događa, pa nas je zamolila da stavimo baku pred kameru da ona malo popriča sa njom. Bila je vani, pa sam otišao do prozora i pokucao, ali nije mi obraćala pažnju, valjda me nije čula. Opet sam sjeo za stol kod svoje sestre, samo kako bi vidio našu mamu sasvim bljedu na kameri. Djeco, ko je ta žena što šeta u dvorištu? Pitala je. Ja sam je u šali pitao da li ne prepoznaje ni vlastitu majku. Sljedeće što znam je kako moja mama u panici trči prema telefonu i zove policiju. To nije vaša baka, djeco. Ja u životu nisam vidjela tu ženu. Molim vas, odmah bježite od tamo i sakrijte se negdje. Policija je već na putu. Htjeli smo pobjeći iz kuće, no baš je taj dan moj djed odlučio ranije doći doma. Uhvatio nas je i bacio u podrum. Moja je sestra slomila vrat i tako sam sjedio. Sjedio sam u podrumu dok je pored mene ležala moja mrtva sestra i moji mrtvi baka i djed. Nakon par pucnjeva čuo sam korake koji dolaze sve bliže. Bila je to policija koja me spasila iz tog pakla. Rekli su mi da moja mama čeka vani i da će me odvesti doma i da sam sad na sigurnom. Ušao sam u auto i sav uplakan rekao sam mami da je njena kći mrtva i da je nisam mogao zaštititi. Bez odgovora upalila je auto i krenula. Nakon par minuta potpune tišine dignuo sam glavu u nadi da ću dobiti malo utjehe. Dignuo sam glavu samo kako bi vidio potpuno nepoznatu ženu sa smiješkom na licu.